Već petu godinu zaredom Dubrovačka biskupija objavljuje financijsko izvješće u kojem su navedeni svi prihodi i rashodi iz protekle godine. Istina, ove godine mi jako kasnimo. Naš je plan bio nekako da u prvom tromjesečju objavljujemo ta financijska izvješća, a kako smo imali personalne promjene, došao nam je novi ekonom, onda je trebalo dosta vremena da se neke stvari prilagode, pripreme, tako da mi smo sad objavili izvješće za 2018. godinu. Dubrovačka biskupija u 2018. je smanjila ukupnu zaduženost za oko 705.000 kuna i s time na dan 31. prosinca 2018. ukupno stanje zaduženosti biskupije povezanih pravnih osoba iznosilo je oko 43 milijuna kuna. Razlog zaduženosti je bankovni kredit kojim su refinancirana ranija dugovanja te bankovni kredit za Župu Korčula i zajam od biskupija. Nama je najvažnija stvar što bi voljeli da ljudi koji čitaju izvješće u biti pogledaju naše rashode, da pogledaju na što se to u biti ulagao novac. Tu se vidi koliko je novaca u konačnici biskupija kroz tu godinu, kroz 2018. i dobila, ali u biti na što je to potrošeno. To su brojni pastoralni projekti, različite druge investicije koje je Dubrovačka biskupija vodila, koji su išli u smjeru u konačnici i održivosti samog grada. Za dobrotvornost 3,3 milijuna kuna, za svećenike nešto manje od 3 milijuna, za imovinu i baštinu 6,7 milijuna kuna. To je samo dio izdataka. Što se primitaka tiče, biskupija je u 2018. od župa dobila 2,3 milijuna kuna, od imovine, to jest najma stanova i zakupa te prodaje ulaznica oko 9 milijuna, od Hrvatske biskupske komore oko 8,5 milijuna kuna. Uz navedeno, tu su izvanredni primici od 20 milijuna kuna iz različitih proračuna, pozajmice i kredita. A 2018. pamtit će se i po značajnoj promjeni za biskupa Monsignora Mata Uzinića. Ta godina 2018. za nas je posebno značajna jer je to godina kada je završena obnova biskupske palače i to je godina kad se biskup i vratio u grad. Tako, evo, voljeli bismo nekako da se ljudi koncentriraju na to. Ovo je pitanje najviše transparentnosti. Ukupnu zaduženost iz biskupije se nadaju zatvoriti za najviše 7 godina. Cjelokupno financijsko izvješće dostupno je na internetskim stranicama Dubrovačke biskupije.